Da biste dobili dobru berbu bijelog luka, kao i zalihe sadnog materijala za sljedeću sezonu, morate znati način na koji ćete biljci stvoriti optimalne uslove. Potrebna su vam samo 2 sastojka koja svi imate u vašim domovima, a rezultat je zdrav i snažan bijeli luk bez bolesti i truljenja. Ali prije nego počnemo, dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki naš novi video, pretplatite se na kanal i pritisnite obavještenje o svakom novom videu. Potpuno je besplatno. Hvala vam, a mi idemo odmah na naš video. Da li ste znali da uspjeh u uzgoju bijelog luka ne zavisi samo od dobre zemlje i kvalitetnih čenova? Mnogo baštovana griješi već na samom početku, jer preskoče jedan važan korak – dezinfekciju. Ako ovo ne uradite, čenovi mogu biti puni gljivica, bakterija ili larvi insekata koje kasnije unište prinos. Zato ću vam danas otkriti jednostavnu i potpuno prirodnu metodu koju koriste iskusni baštovani već godinama. Potrebna su vam samo 2 sastojka, a rezultat, kao što smo već i napomenuli, su zdrave i snažne glavice bijelog luka. Pa evo šta vam je sve potrebno. Uzimam 1 litar mlake vode, sipam u bokal. Dodajem 1 kašiku soli i dobro promiješam. Ubacite čenove ili cijele glavice bijelog luka. Ostavite da odstoji 20 do 30 minuta. Nakon toga ih ocijedite i posušite prije sadnje. Ako koristite spoljne, krupnije čenove bijelog luka, rezultat će biti i krupnije glavice, a od sitnijih čenova razviju se manje glavice bijelog luka. Za razliku od proljetne sadnje, pri jesenjoj sadnji bijeli luk se sadi i nešto dublje. U novije vrijeme vrtlari preporučuju raniju jesenju sadnju i to sredinom septembra da se tokom vegetacije razvije više listova, dok se lukovica razvija početkom ljeta. Sjeme luka ima gustu rožnjaču sa visokom vodopropusnošću, pa će se na ovaj način i ubrzati pojavljivanje mladih zelenih listova. Ukratko da ponovimo još jednom, ovaj rastvor povećava klijavost, skraćuje vrijeme klijanja, štiti od bolesti i štetočina. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju.